I dovoljno je pogledati jednu stvar, jel? I to nije stvar koju ću ja reći, ili će reći neko iz HDZ-a, dovoljno je pogledati ono što su govorili, recimo, kreditne agencije u to vrijeme, što su govorile istraživanja o, recimo, gospodarstvu Republike Hrvatske u to vrijeme. Jel? Ako se ne varam, vlada koju je vodio on, dakle, Milanović je bila među 10 najgorih vlada na svijetu. Jel? To, kažem, ne govorim ja, govore podaci svjetske agencije. Za razliku, recimo, od sad, kada ste dobili nikad viši investicijski rating od sve tri kreditne agencije, Standard Pulsa, Moody's i Fitcha. Jel? Kada vam plaće, za razliku od njegovog mandata, su došle na 1200 eura prosječna neto plaća, kada vam je medijalna 1030 eura, kada vam je mirovina 557 eura prosječna. Ja uvijek mogu reći, ako pogledate rast BDP-a, dakle 47 milijardi 2016. sada 75,9 per capita, ako gledate 11.000 eura, sada 20.000 eura. Dakle, koji god podatak da pogledamo, nezaposlenost na 5,9, zaposlenost, dakle 70%, koji god podatak hoćemo ući iz gospodarstva ili makroekonomski podatak, bilo koji podatak će pokazati da ovo što smo postigli u 8 godina je doista ogromna stvar. Jel? Koliko god uvijek je mogu reći može bolje. Jel? To je normalno da može bolje i to je činjenica, ali idemo u odličnom smjeru. Ako smo došli sada na stopu prosječne razvijenosti Europske unije od 70%, onda to nešto znači. Jel? To nešto pokazuje, ali dovoljno je komparirati te dvije stvari. Ne? Samo pogledamo njegov mandat i gdje smo bili onda, pogledamo koliko je bila onda nezaposlenost, pogledamo onda koliko smo uspjeli izločiti novaca iz EU fondova, koliko je bila ugovorenost, koliko je bila alokacija i konačno se kažem, pogledamo ono što su rekli drugi, a to je da smo među 10 najgorih vlada po pitanju gospodarstva u svijetu.